Dan, dragi moji, znači današnju video lekciju, današnju nastavnu jedinicu započet ćemo jednim pitanjem, a to je što je gramatika. Gramatika ili slovnica, naziv je dobila po grčkoj i latinskoj riječi u značenju vještine pisanja pismenosti, a mi pod gramatikom smatramo jedan skup pravila u hrvatskom jeziku koja se odnose na riječi, govori pisanje, razumijevanje i uporabu riječi, značenja riječi i mnogostrukih odnosa među riječima. Iz ovoga možemo zaključiti da ćemo se danas baviti riječima. Riječi smo podijelili u dvije velike skupine, to su prvo promjenjive riječi, sam njihov naziv kaže kakve su to riječi, to su imenice, pridjevi, zamjenice, brojevi i glagoli, a to su riječi koje mijenjaju svoj oblik u različitim rečeničnim položajima, ali ne mijenjaju svoje značenje. Osim promjenjivih imamo i nepromjenjive riječi, to su prilozi, prijedlozi, veznici, usklici i čestice, a nepromjenjive riječi su riječi koje se ne mijenjaju u svojem rečeničnom položaju, one ne mijenjaju svoj oblik i značenje. Riječi spadaju u strukturu jezika, pa je dobro prisjetiti se da je najmanja jezična jedinica glas, pisani znak za glas je slovo, glasove povezujemo u slogove, slogove u riječi, riječi u skupove riječi u rečenice, a rečenice u tekst. I ponavljam, bavit ćemo se riječima, a to je skup glasova koji ima neko značenje. Današnja nastavna jedinica su nam predikat i subjekt, a ono što ćemo mi danas raditi je sljedeće. Razlikovat ćemo za početak vrstu riječi od službe riječi, što je jako važno. Objasnit ćemo što je predikat, prepoznat ćemo predikat u rečenici, razlikovat ćemo vrste predikata, glagolskom predikatu imenovat ćemo gramatičke kategorije, imenovat ćemo sastavnice imenskog predikata, objasnit ćemo što je subjekt, prepoznati subjekt u rečenici, imenovati vrste riječi kojima je subjekt izrečen i prepoznat ćemo rečenice prema subjektu i neoglagoljenu rečenicu. Iz ovoga vidimo da imamo puno posla, pa najbolje da odmah krenemo. Promotrite sljedeću rečenicu. Ivana piše. Rečenica se sastoji od dvije riječi. Razmislite što su te riječi po vrsti. Ivana je imenica, a piše je glagol. Dakle, kada govorimo o vrsti riječi, u ovoj rečenici govorimo o imenici i glagolu. No, kada govorimo o službi riječi, uočavamo prvo gdje je neka radnja, znači što netko ili nešto radi. I vidimo da netko ili nešto piše. Osnovni temeljni rečenični dio po službi riječi zove se predikat i označavamo ga velikim tiskanim slovom P. To je temeljni rečenični dio ili kako volimo reći srce rečenice. Mi zbog ovoga predikata možemo postaviti pitanje tko piše i vidimo da postoji Ivana koja piše i Ivana je vršitelj radnje. Predikat je specifičan jer on otvara mjesto ostalim rečeničnim dijelovima. Naučit ćemo da to ne mora samo biti vršitelj radnje, ali za sada je važno da predikat kao temeljni rečenični dio otvara mjesto ostalim rečeničnim dijelovima. Rekli smo na samom početku da ćemo uočiti neke vrste predikata, pa ćemo sada vidjeti koja je to prva od njih. Pred vama se nalaze dvije rečenice, Ana pjeva i Ana je pjevala. Ono što uvijek radimo kada govorimo o službi riječi u rečenici jest da određujemo predikat. U prvoj rečenici predikat je pjeva. Po službi riječi predikat je pjeva. Predikat je izrečen glagolom, dakle glagol je vrsta riječi ovoga predikata, a glagolu možemo odrediti neka gramatička obilježja, to su osoba, broj i vrijeme, odnosno glagolski oblik. Pa za ovaj glagol pjeva možemo reći da je on u trećoj osobi jednine u prezentu. U desnoj rečenici predikat je pjevala, to je također glagol treće osobe jednine, ali u perfektu. Iz ove dvije rečenice možemo zaključiti da je predikat izrečen glagolom, a takav predikat zove se glagolski predikat. I to je prva vrsta predikata. Glagolski predikat je rečenični dio izrečen glagolom u nekoj osobi, vremenu ili načinu. Druga vrsta predikata, vidjet ćemo koja je na sljedećim rečenicama. Ana je sestra. Predikat je sestra, no ovaj put se ne radi o glagolskom predikatu, jer ovaj predikat čine dvije riječi, a to su pomoćni glagol biti i imenica. Ana je vesela. Ponovo predikat ima dvije riječi,
pomoćni glagol biti i pridjev. Ana bijaše njegova. Predikat je bijaše njegova, pomoćni glagol biti i zamjenica. Iz ove tri rečenice možemo zaključiti da predikat ne mora biti izrečen samo glagolom, već pomoćnim glagolom biti i drugim vrstama riječi. Promotrimo sljedeću rečenicu. Ana je bila prva. Je bila prva je predikat, imamo pomoćni glagol biti i broj. Ana je dobro. Je dobro je predikat, pomoćni glagol biti i prilog. Ana je samostalna osoba. Je samostalna osoba je predikat, pomoćni glagol biti i skup riječi, odnosno pridjev i imenica. I ove tri rečenice pokazale su nam da predikat ne mora biti izrečen samo glagolom, već pomoćnim glagolom biti i drugim vrstama riječi. Tu dolazimo do druge vrste predikata uz glagolski predikat, a to je imenski predikat. Rečenični dio izrečen jednom od oblika pomoćnog glagola biti, odnosno sponom, i imenskom riječi, prilogom ili skupom riječi naziva se imenski predikat. Dakle, rečenični dio izrečen jednim od oblika pomoćnog glagola biti. Znamo da pomoćni glagol biti može imati oblika onoliko koliko je zapravo glagolskih oblika, ali uz njega uvijek stoji imenska riječ. Imenske riječi su imenice, pridjevi, brojevi i zamjenice. Može to još biti prilog ili pomoćni glagol biti i skup riječi. Rečenice s obzirom na predikat mogu biti i nešto drugačije. Pa promotrimo sljedeću rečenicu. Predivna noć. Rečenica je specifično da u rečenici nema glagola. Možemo pretpostaviti da rečenica glasi noć je predivna. I tada imamo imenski predikat je predivna, pomoćni glagol biti i pridjev. Isto tako rečenica može biti i požar, vatra. Možemo reći buknuo je požar. Rečenice mogu biti upomoć, sretno, naprijed, zdravo, sretan put, laku noć, nazdravlje. Za sve ove rečenice specifično da nema glagola. Rečenice u kojima predikat nije izrečen ili se ne može odrediti, odnosno u rečenicama nema glagola, nazivaju se neoglagoljene ili eliptične rečenice. Ono što smo tada rekli, rekli smo da postoji predikat kao osnovni dio rečenice, znači osnovna služba riječi ili srce rečenice, ali ako se prisjetimo našeg naslova, on je uz predikat sadržavao i još jednu službu riječi u rečenici, pa ćemo sada vidjeti o kojoj se radi. Rečenica glasi Ana uči, predikat je uči. Predikat je izrečen glagolom i mi sad možemo sebi postaviti pitanje tko uči, jer prisjetimo li se što smo rekli za predikat, on otvara mjesta ostalim rečeničnim dijelovima. Odgovor je da Ana uči, Ana je vršitelj radnje. Vršitelja radnje podcrtavamo dvijema crtama i označavamo velikim tiskanim slovom C, jer se radi o subjektu. Dakle, druga služba riječi o kojoj danas govorimo je uz predikat jest subjekt. Ako govorimo o vrsti riječi, ovdje je subjekt izrečen imenicom. Ona uči. Idemo odrediti službu riječi. Prvo određujemo predikat, to je uči. Postavimo si pitanje tko uči. Ona uči. Ona je vršitelj radnje. Ona je subjekt. Subjekt je izrečen zamjenicom. Prvi su najbolji. Određujemo službu riječi. Predikat je su najbolji, to je imenski predikat, sastoji se od pomoćnog glagola biti i pridjeva. Postavljamo si pitanje tko je najbolji. Odgovor je prvi su najbolji, prvi su vršitelj radnje, prvi su subjekt izrečen brojem. U rečenici uporni pobjeđuju, predikat je pobjeđuju. Postavljamo si pitanje tko pobjeđuje. Odgovor nam je uporni. Uporni su vršitelj radnje, odnosno subjekt, izrečen pridjevom. Njih dvije su stigle. Određujemo predikat. Predikat je su stigle. Postavljamo si pitanje tko je stigao. Stigle su njih dvije. Njih dvije su vršitelj radnje, odnosno subjekt, ali je subjekt izrečen skupom riječi.
Učiti je zabavno. Je zabavno je predikat. Postavljamo si pitanje što je zabavno. Odgovor nam je učiti je zabavno. Učiti je vršitelj radnje i to je subjekt izrečen glagolom u infinitivu. U ovim smo rečenicama, osim o predikatu kao osnovnom rečeničnom dijelu, govorili i o subjektu kao drugoj službi riječi u rečenici, pa ćemo sada vidjeti što je to subjekt. Subjekt je rečenični dio koji izriče vršitelja radnje, odgovara na pitanja tko ili što, a to su padežna pitanja za nominativ, a u službi subjekta mogu biti sljedeće vrste riječi. To su imenice, zamjenice, pridjevi, brojevi, glagoli u infinitivu i skupovi riječi. Dakle, danas smo naučili što je predikat, ali i što je subjekt, a predikat otvara u rečenici mjesto subjektu. Rekli smo da rečenice u kojima predikat nije izrečen ili se ne može odrediti nazivamo neoglagoljenim ili eliptičnim rečenicama. Sada ćemo vidjeti kakve mogu biti rečenice s obzirom na subjekt. Rečenica pred vama glasi dječak je marljiv. Kada pristupamo određivanju službi riječi u rečenici, krećemo od predikata. Predikat je marljiv. Postavljamo si pitanje tko je marljiv. Marljiv je dječak. Dječak je subjekt i u ovoj rečenici možemo odrediti subjekt. Rečenice u kojoj je moguće odrediti subjekt zove se rečenica s izrečenim subjektom, jer je subjekt izrečen i možemo ga odrediti. Pogledamo li sljedeću rečenicu, ići ćemo na izlet iduće godine, predikat je ići ćemo, tko će ići? Subjekt nije izrečen u rečenici, ali možemo vidjeti da glasi mi ćemo ići na izlet iduće godine. Bila su topla i ugodna. Tko ili što je bio topao i ugodan? Ljeta, ona, su bila topla i ugodna. U ovoj rečenici, za razliku od prethodne, nije izrečen subjekt, a rečenica s neizrečenim, odnosno skrivenim subjektom je rečenica u kojoj subjekt nije izravno izrečen, ali mi, kada odredimo predikat, postavimo si tko ili što pitanje uz predikat i vidimo kojem to neizrečenom subjektu predikat otvara mjesto. Rečenica može glasiti i Maja, Ivana i Josip pjevaju. Predikat je pjevaju. Tko ili što pjeva? Pjevaju Maja, Ivana i Josip. Vidimo da ova rečenica ima više subjekata, a rečenica u kojoj je više vršitelja radnje zove se rečenica s više subjekata. Kada ovako nešto vidimo, možemo reći grmjelo je, sjeva, kišiće. Specifično za ove rečenice je da u njima nije moguće točno odrediti subjekte. Takve rečenice u kojoj nema subjekta nazivamo besubjektnim ili bezličnim rečenicama, odnosno za njih je specifično da subjekt nije potreban, teško ga je utvrditi jednom riječju ili jednostavno nije poznat. I da sada sažmemo, rečenice s obzirom na subjekt mogu biti rečenice s izrečenim subjektom, rečenice s neizrečenim subjektom, rečenice s više subjekata i besubjektne rečenice. I za kraj, pred vama će se naći nekoliko pojmova, pa samostalno ponovite što o tim pojmovima znate, što biste o njima možda mogli reći, a što bi još trebalo možda proći, ponoviti i dodatno uvježbati. Prvi pojam je subjekt, potom rečenica s više subjekata, glagolski predikat, rečenica s neizrečenim subjektom, samostalna rečenica, besubjektna rečenica, predikat, neoglagoljena rečenica, rečenica s izrečenim subjektom i imenski predikat. Pojmovi su izmješani kako bismo pokušali što bolje razumjeti i uvježbati ovo gradivo, ali naravno radit ćemo još rečenica i sve ćemo to zajednički ponavljati. I ovim pojmovima došli smo do kraja današnje lekcije, to je služba riječi u rečenici, predikat i subjekt. Predikat je osnovni rečenični dio i on otvara mjesto subjektu, a subjekt je vršitelj radnje. Do sljedećega puta budite vrijedni, marljivi, učite, radite i uvježbavajte koristiti svoj materinski jezik.